Obeležavanju 110. godišnjice rođenja Koče Popovića. Skup je organizovalo Udruženje španskih borci 1936-1939 u saradnji sa sekcijom Prve proleterske brigade i Istorijskim muzejom Beograda, Istorijskim arhivom Beograda u čem se prostor danas nalazi. Pozdrav i zahvalnost svim prisutnim. Iskažem posebnu zahvalnost ratnim saborcima Koče Popovića, ovde prisutnim borcima Narodnooslobodilačkog rata. Koče Popović, španski borac i legendarni partizanski komandant, da spomenem samo dva svojstva ove bogate i nesvakidašnje ličnosti, rodio se tačno na današnji dan pre 110 godina. No, kao i svaki skup ove vrste koji organizujemo, on nije isključivo posvećen Koči, premda će o njemu biti najviše reči danas. On je posvećen i onima koji su se borili s njim, dobrovoljcima slobode u odbrani Španske republike, od španskog i međunarodnog fašizma i borcima Narodnooslobodilačkog rata u borbi za oslobođenje Jugoslavije. Pojedinci su važni, zato ih pamti, ali postaju važni, ulaze u istorijsko pamćenje, tek u plodonosnom prožimanju individualnog i kolektivnog, u socijalnoj akciji čiji su deo i pokretačka snaga. Intelektualno i političko sazrevanje Koče Popovića i generacije njegovih saboraca događalo se u vreme rađanja i uspona fašizma, koji je veoma brzo radikalnu retoriku smenio radikalnim delanjem, smerajući i preteći da san, čežnju, borbu za povezivanjem sveopštim ujedinjenjem u zajednicu slobodnih i solidarnih pojedinaca i naroda pretvori u njegovu potpunu suprotnost. Totalitarni poredak zasnovan na rasističkoj koncepciji društvenog ustrojstva, na uniformnosti, represiji i strahu. Pred kakvom opasnošću se tada našlo čovečanstvo, o tome smo dobili dosta naznaka, još više strahovitih dokaza i dan danas važećih upozorenja tokom najubojitijeg, što treba doslovno shvatiti, perioda fašističke vladavine i ekspanzije od 1933. do 1945. Fašizam ili nacifašizam ili nacionalsocijalizam nije propao sam od sebe. Za njegovo slamanje bila je potrebna udružena i solidarna akcija na nacionalnom i međunarodnom planu. Njegova mašina nije se mogla zaustaviti pukom retorikom. Vođe i ideolozi fašizma računali su na fanatičnu odanost svojih pristalica i ona nije bila mala. Da bi se zaustavio i savladao fašizam, bili su potrebni ljudi kojima od slobode koja nije priznavala granice, svesno ili intuitivno, znavši da se može biti slobodan samo zajedno sa drugima, da je sloboda drugog uslov i zalog vlastite slobode. Dakle, ljudi kojima od slobode ništa nije bilo važnije, ni vlastiti životi. sloboda, socijalna jednakost i bratstvo predstavljali su idejni supstrat i osnovno pogonsko gorivo kojim su se hranili borci protiv fašizma krajem prve polovine prošloga stoljeća. A ljudi koje je nosila tako velika i toliko duboko ukorenjena ideja mogli su biti pobeđeni, ali nikada poraženi. Marko Sana, legendarni borac protiv frankizma, pesnik i robijaš sa najdužim stažom u Frankovoj tamnici, ovako je to formulisao decembra 1976. u Beogradu. Ja vam danas tvrdim da frankizam nije prošao u Španiji. Prošla je njegova vojska, prošlo je njegovo oružje, ali nisu pobedile njegove ideje. Španija je bila prvi ispit, prvo veliko iskušenje i prvo direktno suočavanje sa fašizmom. Bitka u Španiji je izgubljena. Španska republika je poražena iz razloga koje sada neću spominjati. Ali posle njenog sloma došlo je do poopštavanja svesti o nužnosti otpora fašizmu. I borba se nastavila sa najvećim intenzitetom u Evropi, ali i u drugim regijama sveta. Borbi protiv fašizma u našoj zemlji u Jugoslaviji španski borci su doneli iskustvo, znanje, stečeno ne na vojnim akademijama, već na bojnim poljima Španije. I ono je bilo dragoceno u organizovanju, formiranju, oblikovanju strategije i taktike borbe partizanskih jedinica u uslovima okupacije i bitke sa nesrazmerno vojno-tehničkim nadmoćnim neprijateljem i konačno njihovom preobražaju u Narodnooslobodilačku vojsku armiju. Ginuli su u Španiji, ginuli su u borbi za oslobođenje svoje uže domovine Jugoslavije. U našem oslobodilačkom i revolucionarnom ratu polovina od oko 250 španskih boraca poginulo je od onih koji su u njemu učestvovali. Svaki četvrti je stekao orden narodnog heroja, a 30-orica su postali generali pobedničke armije. Četvorica vodećih komandanata u završnim operacijama za oslobođenje zemlje bili su Koča Popović, Peko Dapšević, Kosta Nađ i Petar Drapšin. Sva četvorica dobrovoljci slobode u španskom ratu. Od onih koji su preživjeli rat, većina od njih imali su značajne uloge u društvenom i političkom životu zemlje i za svoje rezultate i pogreške nose odgovarajuće zasluge i odgovornosti. Reći ću samo da je pobjeda u Noru omogućila obnovu Jugoslavije na novim socijalističkim osnovama. Danas se mnogo više, da ne kažem isključivo, govori o propasti tog poduhvata i njegove odgovornosti za kataklizmu 90-ih. Malo ili nimalo se govori o civilizacijskom napretku na privrednom, socijalnom, obrazovnom i kulturnom planu u prvim decenijama posle Drugog svjetskog rata. Ne poričeću ničiju odgovornost, najmanje vodeće političke snage, za stagnaciju, regresiju i konačno sunovrat 90-ih, danas u komparativnom posmatranju može se vidjeti veličina tog iskoraka. U oblasti prava na rad, dostojanstvenog života na osnovu rada, pravu na besplatno obrazovanje, zdravstvenu zaštitu. Zašto danas? Jednostavno zato što nijedno od tih prava nije više zajamčeno. Također, istina radi, treba reći da su ljudi o kojima danas govorimo, Koča Popović i većina njegovih španskih saboraca, neki kao Koča već krajem 60-ih i početkom 70-ih, drugi početkom 80-ih upozoravali na involutivne društvene procese, na pražnjenje, zaustavljanje emancipatorskog potencijala procesa započetog u ratu za oslobođenje i sa puno energije nastavljeno posle 45-te, na tendenciju pretvaranja partije od agensa društvene kritike i promene u organizaciju oligarhijskog tipa, čije vođstvo, tačnije vođstva, zahvaljujući monopolu vlasti, prestaju da brinu o opštem dobru, potiskuju i žigošu društvenu kritiku i kažnjavaju njene nosioce, najveće time i agoniju te partije koja će svoj vrhunac, ako pad može biti vrhunac, doživjeti krajem 80-ih i početkom 90-ih, kada će dobar deo vladajuće nomenklature komunističku, po definiciji internacionalističku ideologiju, zamijeniti nacionalističku. Ipak, bit će da su oni tu ideologiju već odavno bili napustili, samo su čekali povoljan trenutak da to obelodane. Toga je Koče Popović i takako bio svestan. Verujem da će o tome više govoriti Latinka Perović kao istoričar, ali i kao ličnost koja je u jednom važnom, možda i presudnom periodu naše poratne istorije bila među onima koji su zajedno sa Kočom želeli i pokušavali da tih 70-ih naprave demokratski zaokret i iskorak. Kritičko preispitivanje prošlosti nam je danas i uvek dobrodošlo, ali nikako redukcionistička i revizionistička slika o prošlosti, kojom se udara negativni pečat na celokupnu istoriju borbe protiv fašizma i izgradnju novog društvenog sistema građenog na talasu pobede nad fašizmom. Ne zaboravimo da istorija tog vremena i njegovih aktera nije više neposredno dostupna i prisutna, onaka kakva je stvarno bila u svesti i osjećanjima današnjih generacija. Svest, znanje o njoj, pa i emocije, generira dominantna svest vremena i društva u kojem živimo. Njeni ideolozi, politički i medijski raznosioci i trabanti, čine sve kako bi ideju koja je pokretala borce protiv fašizma potisnuli, prikrivili ili otvoreno krivotvorili. Ima i onih koji žele da sačuvaju navodno ili sasvim iskrenu ideju antifašizma, ali po cenu potpunog pražnjenja njenog socijalnog prevratničkog sadržaja. Ali šta ostaje od antifašizma ako ga, pod znacima navoda, oslobodimo od njegovog subverzivnog potencijala? Svet u kojem vlada neoliberalna paradigma, u kojem je temelj slobode apsolutizovana sloboda preduzetništva, individualno, privatno, vlasničko preduzetništva. Svet ustrojen na tom i takvom načelu, tvrdnje njegovi zastupnici, jedini je garant ekonomskog rasta i društvenog napretka. Uprkos belodanoj činjenici da u toj bespoštednoj utakmici jedni, mnogobrojni, sve mnogobrojniji gube, a drugi sve malobrojniji dobijaju, pri čemu se njihovi dobici enormno, nezamislivo uvećavaju. Upozoravaju zabludele oni, da ne podležu propagandi onih koji zagovaraju nemogući sklad, kažu oni, nerešivu jednačinu iskazanu u trojstvu, sloboda, jednakost i bratstvo, jer će alternativa biti pad u sveopšte siromaštvo i jednakost u siromaštvu. Jer prema njima jednakost nije mera slobode, već mera neslobode. U toj ideološki pervertiranoj i novokomponovanoj slici o prošlosti borci protiv fašizma bivaju predstavljeni kao robovi, zaslepljenici jedne dogme ili još gore, kao hladnokrvni, bezdušni, bešćutni profiteri kojima ta dogma samo služi za zatru slobodu i uvedu ljudi u svet koji će odlikovati jednakost, ali jednakost u neslobodi i siromaštvu svake vrste. Govoriti o Koči Popoviću danas i njegovim drugovima, Filipu Kljajiću, Danilu Lekiću, Gojku Nikoliću, Ratku Paloviću, Branku Krsmanoviću, a mogao bi da navedem još mnogo drugih imena, potrebno je ne samo zbog istorijske istine i pravde, već i da bi, kada se skinu duboki nanosi kojima je prekriveno sećanje na njih, na njihove ideale i na njihove iluzije, na ono što je davalo smisao njihovim životima, da bi postalo, dakle, očigledno ono što mnogi od nas prisutni ovde znamo, da su to ljudi, te ičega drugo, bili vođeni idejom slobode u punoći svih njenih značenja i izračenja i da je najdragocenije što ima ostaje kao njihov zavet, njihova oporuka, da se za slobodu treba uvek iznova boriti i da je borba za slobodu sam čin slobode. Sa svešću koje nam je podastrlo proživljeno iskustvo u drugoj polovini 20. veka, da tako veliki i načelno neosvojivi i nedostižan ideal ostaje upravo u svojoj neosvojivosti i nedosegnutosti, stalni podsticaj za kretanje uvek sa drugima prema slobodi, kao garant i kao protivotrov protiv opasne zablude ili namere da se bilo koji korak, bilo koje dostignuće na tom putu proglasi konačnim osvajanjem slobode. sada ćemo se obratiti Slobodan Mandić. Poštovani gosti Istorijskog arhiva Beograda, poštovani kolege i prijatelji, čast mi je i veliko zadovoljstvo da mogu danas da vas pozdravim ovde u ime kolektiva Istorijskog arhiva Beograda. Jako je lepo da smo dobili inicijativu od Udruženja španskih boraca 1936. i 1939. da današnji dan, to jest obeležimo 110 godina rođenja Konstantina Koče Popovića. Svima je poznato da su uloga današnjih arhiva u svetu je, oni zapravo predstavljaju jedno pamćenje svakoga društva i civilizacije, tako da su one veoma važne neuralgične tačke u pogledu u prošlost. Ali ono što je bitno da to nikako ne bi smele da budu jedne okoštale, zaređale, mračna mesta koja retko komuniciraju sa svojim publikom i korisnicima. U tom smislu ja bih samo ukazao da je zapravo nama dužnost, pored toga da se staramo da ta dokumenta ostanu sačuvana i da budu korišćena, da i popularišemo njihovo korišćenje i u tom smislu nam je bilo veoma drago da se odazovemo ovom pozivu i da, pored pomenutog slajd showa koji sadrži fotografije između ostalog, to je samo izbor od preko 100 fotografskih albuma koje sadrži legat Koče Popovića i Lepa Perović. Pored toga takođe gospodin Milo Petrović je pomenuo i druge legate španskih boraca, to su, ja ću da kažem, Blagoje Nešković i Vlajko Begović. Sve u svemu, volja Koče Popovića, koji je od početka 80. godina sukcesivno ovom arhivu predavao istorijsku građu, svoju bogatu biblioteku i fonoteku, ovde iza ovog projektora ne vidite tu i kolekcija ploča, uglavnom pretežno džez i klasične muzike, takođe i nameštaj koji je originalno pohranjen u legatu, koji svako ko je zainteresovan danas može ekskluzivno da pogleda. Dakle, sve to reflektuje i svest tvorca o važnosti čuvanja tih dokumenta za buduće generacije. Još jednom želim vam prijatan boravak i da se lepo provedemo danas ovde. Prijatno. Reč ima Zdenko Duplančić. Poštovani skupe, nažalost, danas kada mi borci Prve proleterske narodnooslobodilačke udarne brigade obeležavamo 110. godišnjicu odruženja našeg legendarnog komandanta brigade, rodonačelnice pobedonostne Jugoslavenske armije u Drugom svetskom ratu, bivše domovine Socijalističke federativne republike Jugoslavije, malo nas je još živi, a pogotovo onih iz prvog stroja brigade i onih koji su sa nama, sa njih u štabu, neposredno sarađivali, koji bi mogli rečitije da govore o Koči, koji je čovek, borac i drug u pravom smislu te reči on bio. Svakako, i mi obični borci i na nižim položajima imamo ne manje da kažemo o našem omiljenom komandantu, jer smo mi sve njegove borbene zamisli izvršavali i zajedno sve ratne teškoće partizanskog rata stoički podnosili pod njegovom rukovodstvom. Veza između nas boraca brigade, kasnije divizije i korpusa, ostala je čvrsta, kao što je bila u ratu, tako i u miru, pa i onda kada nije imao ni jednu državnu funkciju. Iako filozof, pesnik, umetnik, po obrazovanju nadprosečne inteligencije, on je od dede Stevana Živanovića, akademika i generala Kraljevine Srbije, nasledio i vojničke osobine. Komandant Koča, po završetku gimnazije pohađa Sarajevo 1927. godine školu artiljerijskih oficira Kraljevine Jugoslavije i biva proizveden u čin rezervnog artiljerijskog potporučnika, da bi već 1932. godine bio napređen u čin artiljerijskog poručnika. Međutim, od svoje rane mladosti usvojio je marksistički pogled na svet, iako je poticao iz bogate božanske porodice. U Komunističku partiju Jugoslavije je primjen 1933. godine, posle čega je intenzivnije nastavio svoju revolucionarnu delatnost zbog čega je stalno bio izložen progonima policije, a ponekad i hapšenju. Njegov stvaralački duh, nezadovoljan postojećim stanjem u zemlji i svijetu, vode ga u Španiji, gdje je peške preko Pirineja stigao da pomogne Španiji u borbi protiv fašizma, svrstavajući se u borce španske republikanske vojske od jula 1937. godine do februara 1939. godine, kada su se brigade dobrovoljaca morale povući iz Španije. U republikanskoj vojsci Španije prošao je put od običnog vojnika, borca, do artilerijskog instruktora, komandira baterije i komandanta diviziona. Dobio je čak i čin poručnika republikanske vojske. Posle Španije, kao i drugi dobrovolci, odlaze u Francusku, gdje biva zatvoren u logor, uspjeva da se iz njega izvuče, neko vreme ostaje u Francuskoj, da pomogne španskim dobrovoljcima i krajem 1939. godine vraća se u Beograd, gdje se odmah uključuje u aktivnosti Komunističke partije Jugoslavije kao član pokrajinskog komiteta KPJ za Srbe. Krajem 1940. godine Koča biva uhapšen, ali početkom marta mjeseca 1941. godine je pušten na slobodu. Juna mjeseca iste godine Koča samo inicijativno odlazi u partizane i nekoliko dana biva običan borac, zatim vodnik i već početkom augusta mjeseca komandant Kosmajskog partizanskog odreda, a nakon toga Posavskog odreda, koji su bili i borili se pred vratima Beograda. Pod njegovom komandom ovi odredi vodili su brojne bitke i imali mnogo uspeha protiv Nemaca u leto i jesen 1941. godine. Sa dužnosti komandanta Posavskog odreda i zbog uspješnog komandovanja Koča je postavljen za komandanta i to grupe odreda Šumadije u zapadnoj Srbiji. Posle pada Užičke republike, novembra mjeseca 1941. godine, Koča je komandovao zaštitnicom koja je obezvređivala i povlačenje Vrhovnog štaba i glavnine partizanskih snaga prema Sandžaku za vreme prve neprijateljske ofenzive. Odlukom Centralnog komiteta Komunističke partije Jugoslavije Vrhovnog štaba 21. decembra 1941. godine formirana je Prva proleterska narodnooslobodilačka brigada koja će svojim vojničkim i političkim dejstvima širiti plamen narodnooslobodilačke borbe i koja neće biti usko vezana za jednu teritoriju. Njeno formiranje značilo i početak stvaranja regularne jedinice narodnooslobodilačke vojske. Koča je postavljen za prvog komandanta takve brigade kao čovjek umne glave, bogatog ratničkog iskustva u Španiji i pokazane komandantske osobine u početku borbe u Srbiji i odanog borca idealima radničke klase, poznatog marksizma. Pod komandom Koče brigada je vodila borbe u istočnoj Bosni protiv Nemaca i četnika, izvršila poznati Igmanski marš pod nepovoljnim vremenskim uslovima od -2 stepena, gdje je Koča nesebično pomagao borcima da zavlada zaleđeni teren Sarajevskog polja i odneo brigadu u Foču na slobodnu teritoriju. Uz Vrhovni štab Koča iz borbe u borbu sa uspjehom vodi brigadu ka istočnoj Bosni, Hercegovini, Dalmaciji i Bosanskoj Krajini, učinivši svojim komandovanjem i odnosom prema borcima da brigade postaje uzorna i snažna vojna i politička jedinica, a on naš omiljeni komandant i legenda. Daljim razvojem oružane borbe ukazala se potreba formiranja većih taktičko-operativnih jedinica. Odlukom Vrhovnog štaba od 1. novembra 1942. godine formila se Prva proleterska udarna divizija, gdje je Koča postavljen za njenog prvog komandanta, na kojoj dužnosti ostaje do 5. oktobra 1943. godine. Divizija se naročito uklopila u 4. neprijateljskoj ofenzivi, poznata pod nazivom Bitka za ranjenike. U borbama koje je vodila na Ivan Sedlu planini protiv udarne glavne operativne grupe kod Gornjeg Vlahova i u zaštitnici grupe i centralne bornice, zatvarajući pravac Bugojnog prozor, uništavanja Čeknika kod Kalinovga i Glavatićeva, gdje lično komandao i Draža Mihajlović. U ovoj ofenzivi pala mu je i neprijatna dužnost pregovorača sa Nemcima u Gornjem Vahuvu o prekodu na prijateljstva i razmjeni zarobljenika. Posle četvrte neprijateljske ofenzive naša divizija aprila meseca 1943. godine prelazi Drinu i vodi borbu u dolini Sutjeske i samo recitivno, pošto se ukazalo u tutinskim uslovima pete ofenzive, probija neprijateljski obruč na Zelengorju Bavanu, čime je otvorila put brešu operativnoj grupi divizija Nacionalne vojske na Sutjesi, pretvarajući katastrofu u trijumf. Mogu se ubrajati kao velike pobjede naše narodnooslobodilačke vojske. Vera u Koču kod nas boraca još više porasta. Međutim, sticajem okolnosti veza sa Vrhovnim štabom bila izgubljena i za malo druga Koču nije to stavilo vojnog suda. 2. novembra 1943. godine Koča je postavljen za komandanta Prvog proleterskog korpusa. I tu pod komandom Koča korpus vodi uspešno velike borbe oko Travnika, Mrkovića grada i u šestoj neprijateljskoj ofenzivi prelazi u centralnu Bosnu, Banju Luku i operaciju koja se tamo uvodila. U desantu na Drva maja meseca 1943. godine jedinice Prvog korpusa odigla su presudnu ulogu 6. lička divizija i Prva proleterska divizija posle uspeha korpusa u Drvatskoj bici. Koča jula meseca 1944. godine postavljen za komandanta Glavnog štaba za Srbiju. Od tada više nismo pod njegovom komandom, ali naša uzajamna ljubav ne prestaje. Dolaskom Koče na ovaj položaj odmah se otestilo njegovo prisustvo u Srbiji, posebno se rađale nove jedinice i ojačale i aktivnost tih jedinica je bila značajna. Januara 1945. godine Koča je postavljen za komandanta druge armije, koja je vodila uspešne borbe za oslobođenje zemlje u Bosni, Hrvatskoj i Sloveniji. Po završetku rata Koča je postavljen za načelnika Glavnog štaba Jugoslavijske armije. Svojom aktivnošću doprineo je da vojska bude savremeno organizovana i opremljena sa obučenim i obrazovanim starešinskih kadra. Na toj dužnosti je ostao do januara 1945. godine. Drug Koča je maja meseca 1943. godine napređen u čin general majora, a u general potpukovnika 1. novembra iste godine. U čin general pukovnika unapređen je 2. augusta 1947. godine. Nudio mi se u čin generala armije, ali on je to odbio. Pored vojnih dužnosti, Koča je za vreme narodnooslobodilačkog rata bio i član najviših političkih predstavništava Nove Jugoslavije, bio je član AVNOJ-a na prvom i drugom zasedanju. Drug Koča je odlikovan najvišim jugoslavenskim odlikovanjem, ordenom Narodnog heroja, ordenom Slobode, ordenom Junaka socijalističkog rada, ordenom Narodnog oslobođenja i drugima, ukupno oko 19 ordena Jugoslavije, kao i visokim stranim odlikovanjima, nekdo oko 48. Interesantno je napomenuti, bez obzira na sve, da je vrhovni komandant, drug Tito, u depeši koji je poslao komitentu o najboljim komandantima toku rata, na prvom mjestu stavio Koču Popovića. Mi, borci, Koču Popovića smatramo legendom naše narodnooslobodilačke borbe, koja je sa nama delio dobro i zlo. Njegovim odlaskom iz sastava naše proleterske jedinice shvatili smo kako je on vodio brigu za svakog nas, svakog borca. Pod njegovom komandom smo uspješno izvršavali zadatke uz minimalno gubitke boraca. Kada nas je posle rata pitao Koča šta nas je to toliko vezivalo za njega, naš odgovor je bio to što smo vodeći pod njegovom komandom silne i teške borbe i danas ostali živi. Redovno je pratio rad naše boračke sekcije i u okviru njegovih mogućnosti sa nama bio stalno u kontaktu. Život i borbe naše brigade bili su sastavni deo života Koče Popovića. U svojoj 77. godini života, koji je bio veoma bogat i sadržajan, u svom memoaru napisao je: glavnom je u životu Prva proleterska brigada. za borce svoje brigade sa kojima je bio u dubokoj vezi, rekao je. Svi su oni bili neobični, obični ljudi, neobični kao revolucija, obični kao narod, koji ih je poslao na islužene borbene položaje. I na kraju, za borce iz prvog stroja brigade u Rudo je rekao, kada bi postojala fotografija stroja sa trga u Rudo, na njoj bi na dan pobjede iznad svakog bila znak da je poginuo. Neka je slava i hvala našem komandantu Koči za sve što je kao ratnik i državnik dao za našu domovinu. Hvala. Hvala. Reč ima Latinka Perović. Želim vam svima dobar dan. Priznaću vam da danas govorim sa uzbuđenjem pred pripadnicima generacije koji su ovde zajedno sa Kočom Popovićem stvarali istoriju, ali ne sa manjim uzbuđenjem i pred svojim mladim kolegama koji se bave proučavanjem istorije, života, dela Koče Popovića, kao i pred saradnicima Istorijskog arhiva koji čuva veoma bogat i značajan legat Koče Popovića i njegove supruge Lepe Perović. Zahvaljujem Udruženju španskih boraca i gospodinu Milu Petroviću lično, što su me pozvali da učestvujem u obeležavanju 110. godišnjice rođenja Koče Popovića. Delim njihovo shvatanje istorije, iz koga proizilazi i njihov odnos prema veoma složenoj prošlosti, i kad god mogu pridružujem se njihovim inicijativama, pa i ovoj današnjoj u Istorijskom arhivu. Moram još reći da me je posebno uzbudila reč saborca Koče Popovića, koji je sa takvom vitalnošću prošao kroz Kočin život, kroz Kočina i njihova zajednička ratovanja, da me je sramota da ja ovu svoju reč održim sedeći, pa ću pokušati da odstojim. Kada je Koče Popović 1929. godine, u godini diktature kralja Aleksandra, a u svojoj 21. godini objavio prvu pesmu u beogradskom nadrealističkom časopisu, bila je to novina i za beogradske nadrealiste. Niko nije znao ko je on, a jedan od njih, Đorđe Kostić, koji je u toj pesmi nazreo nove horizonte, upitao je javno ko je Koča Popović. To pitanje postavljali su i mnogi kasnije, kada je Koča Popović već bio veoma poznat i slavljen. Neki su zaobilazili da odgovore na to pitanje, jednostavno prećutavši Koču Popovića, kao što su to učinili urednici edicije 100 najznamenitijih Srba, objasnivši izostavljanje Koče Popovića činjenicom da je držao počasnu stražu Josipu Brozu Titu. Ali drugi su govorili da je Koča velika ljudska tajna. To je sugeriralo mit, legendu, čiji je Koča bio protivnik. Za mit je govorio, potrebno je 400 do 500 godina Ni Tito nije mit. Mit su Sveti Sava i car Dušan. Koče Popović jeste mit, jeste legenda, ali je ličnost koja je objašnjiva i vrlo je važno objasniti pojavu te ličnosti u 20. veku u Srbiji i Jugoslaviji. Poreklo je omogućilo Koči Popoviću obrazovanje. Njegova mati bila je generalska ćerka, školovana u Beogradu i Parizu. Njegov otac bio je industrijalac. Imali su 2 sina i 5 kćeri. Već 1912. godine, kada je Koče bio tek 4-godišnji dečak, otišli su u Ženevu, gde je Koča završio osnovnu školu. Počeo je govoriti, misliti i pisati na francuskom jeziku, uz koji je kasnije naučio engleski, nemački, španski, pa i ruski. Tek 1921. godine, kada se u Beogradu upisao u 2. mušku gimnaziju, naravno, prihvatio je srpski jezik kao svoj jezik, na njemu pisao i mislio. U 1928. godine, posle odsluženja vojnog roka u Sarajevu, Koče je otišao na studije u Pariz, na Sorbonu, započeo je prava po želji roditelja, ali je prema sopstvenoj vokaciji otišao na filozofiju. Na Sorboni je doživeo prve reakcije na društveno-političku stvarnost, započeo proučavanje marksizma i, razume se, nastavio svoj književni rad. Po završetku studija na Sorboni otišao je u Nemačku. Tamo je već osetio buđenje nemačkog nacizma i fašizma i jednom zauvek zaključio: moramo se tući. Vratio se u Beograd i već, pošto se 1930. godine pridružio beogradskim nadrealistima, bio je jedan od 11-orice nadrealista koji su potpisali manifest nadrealizma. Postoje, naravno, mnoge studije, pa i knjige koje govore o Koči Popoviću kao pesniku, kao filozofu i nadrealisti. On je 1933. godine došao u Beograd, ali je već pre toga upoznao istoriju fašizma, nacizma. To ga je opredelilo za učešće u Španskom ratu. I kao što smo čuli, Koče je uvek išao postepeno, redovnim putem. Od običnog borca došao je do oficira u bateriji. Njegov povratak u Beograd 1933. godine značio je ulazak u komunističku partiju. I to je jedna od prelomnih tačaka u njegovom životu, koja pokazuje da je Kraljevina Jugoslavija u godinama diktature, korupcije, teških unutrašnjih sukoba, političkih ubistava, nasilja, paravojnih formacija, izgradila bila sama subjekt revolucije u komunističkoj partiji koju je rano zabranila, njene pripadnike izložila torturi i ubistvima i ostavila je u ilegali da iskuje to bratstvo sa kojim će stvoriti osnove za otpor fašizmu i obnovu Jugoslavije kao nešto što je obećavalo perspektivu na kraju, naravno, njene egzistencije 1941. godine. Koče Popović je odmah po prijemu u partiju bio uhapšen i zanimljivo je šta mu tada kaže islednik. Razumem ove gologuzane, ali šta ti, Popoviću, koji imaš sve, tražiš u tim njihovim borbama? Ali Koče Popović je već znao da nije sve u hlebu, da postoje vrednosti koje služe slobodi i kojima svaki misleći human čovek predaje sebe. Bio je, naravno, u jednom ambivalentnom odnosu sa partijom, koji mi, istoričari, nikad ne smemo da preskočimo. On je bio potreban partiji, ali i ona je bila potrebna njemu u vreme narastanja nacizma i fašizma u Evropi. Tako da je i u zatvoru, u kome je bio podvrgnut torturi, čak pokušao samoubistvo, na kraju izišao i već u tom rasulu 1945. godine, koje je sjajno opisao u svojim beleškama o ratnom putovanju, u ratnim beleškama, on je zaključio da se treba tući, kao što je to shvatio još u Nemačkoj. Počeo je kao običan partizan. Prvi put je Tita sreo u Stolicama na savetovanju i složili su se u tome da se otpor okupatoru u Jugoslaviji može pružiti samo partizanski rat. Čuli smo iscrpnu priču o Kočinom ratovanju, čija je kruna njegov izbor za komandanta Prve proleterske brigade. Zanimljivo je kako je njega u ratu i na toj dužnosti video William Deakin, koji je bio predstavnik Velike Britanije u Vrhovnom štabu. Posmatrao ga je i napisao: intelektualac, on ima sve pretpostavke za ratnog genija, a mrzi rat. Dakle, to je ta dilema koju Koče Popović rešava boreći se sa proleterima i na kraju, skoro pri kraju života, u 77. godini kaže: to je najvažnije u mom životu, na prvom mestu je Prva proleterska. Dakle, taj spoj mudrosti, odmerenosti, humanizma, ideala, sloboda je to neizbrisivo u Kočinoj ličnosti. Sve ostalo posle 1945. kaže, bilo je službovanje, a nije bilo službovanje, jer on rat završava kao komandant druge armije, koji oslobođenje dovodi do kraja, stiže u Zagreb i iz Zagreba upućuje Krleži poruku, onom Krleži sa kojim je 30. godina vodio spor, za koji je Petar Stambolić tačno rekao: niko od nas u to vreme nije mogao napisati takav odgovor Krleži, sem Koče Popovića. To je ta potreba pokreta za Kočom, ali, kako sam rekla, i njegova potreba za pokretom, prema kome je on uvek ostao i kritičan. Koče je, osim toga što je prvu proletersku video kao vrhunac svoga intelektualnog, moralnog, vojnog angažovanja, antifašističkog angažovanja, smatrao nespornim vođom ustanka i oslobodilačke borbe Josipa Broza Tita. Bio je kritičan prema njemu i u starosti znao je da mu kaže stvari koje drugi nisu smeli ili nisu hteli. Tito je držao do toga, iako je možda zasirao od Koče. Ali Koče je preuzeo vrlo važne uloge u oslobođenoj Jugoslaviji, načelnik generalštaba kad je trebalo stvoriti modernu armiju, a onda ne manje legendarni ministar inostranih poslova, kad je, naročito posle pomirenja sa Sovjetskim savezom, trebalo reći da Jugoslavija ostaje verna revoluciji ako se menja, ako se modernizuje, ako se evropeizuje. To se danas proučava, to rade moje mlade kolege i nadam se da će njihova istraživanja doneti nove poglede, vrlo značajne poglede na spoljnu elitu, na spoljno-političku elitu Jugoslavije, na Ministarstvo spoljnih poslova sa Kočom kao jedan centar koji je otvarao Jugoslaviji vrata u svetu. 60-ih godina Koče se već povlačio, čitao je neumorno, beležio, što je bio neki poseban način razgovora sa njim samim sobom. Angažovao se u onoj meri u kojoj su se javljale krhke nade da su promene moguće, podelio je sudbinu sa liberalima, posebno sa Markom Nikezićem, i na neki način stavio do znanja da je to kraj mogućnosti da se on politički javno angažuje. Bio je spreman da prizna da postoje drugi koji su bolji od njega. Govorio je da proboja na sutjesci nema bez Danila Lekića. Na pitanje u intervju u Vremenu, vi ste bili najbolji ministar spoljnih poslova, on je rekao ne, to je bio Marko Nikezić. Često smo ga viđali u toj izolovanosti. Smatrala sam darom sudbine da sam kao pripadnik mlađe generacije bila njegov sagovornik, ali ono što u meni pokoči kao ličnosti ostaje trajno i neizbrisivo, to je njegova doslednost. On je u svemu imao metod. On nikad nije učestvovao u raspravama o Đilasu, o Rankoviću, o liberalima na četvorodnevnom razgovoru Tita sa srpskim rukovodstvom, jer je znao da egzekucijama nije prethodila rasprava u kojoj bi on imao šta da kaže i jednima i drugima. Tog metoda se on držao u politici i kad danas čovek posmatra žalosnu političku scenu, priseća se upravo tih uspravnih ljudi koji su znali šta hoće i zato bili spremni da preuzmu odgovornost. Drugo što u meni ostaje kao neka trajna tekovina iskustva sa njim, posmatranja moga rada sa ljudima, oko njega, to je ta doslednost koja nije bila doslednost dobni. Naprotiv, to je bila doslednost jednom uverenju da stvari treba menjati i da se istorija ne da zaustaviti. Moram još da kažem da je Koče Popović početak raspada Jugoslavije i rat 90-ih godina u Jugoslaviji smatrao katastrofom. Mislio je posebno da se Srbija tada vratila za 100 godina unazad, da je izgubila one tekovine koje je stekla u pola veka posle pobede i o kojima je govorio i gospodin Milo Petrović, da će se vrlo teško na to moći da vrati i naročito da je osramotila oslobodilačku tradiciju i slobodarske tradicije srpskog naroda. Govorio je za sebe i tada, ja sam Srbin, ali nisam srbenda, nisam bahat, nisam primitivan, nisam hajduk, ja sam čovek koji je posvećen određenim vrednostima i to ostaje do kraja života. U svojoj poslednjoj volji napisao je da želi da bude spaljen bez počasti, ali 1992. godine, godine njegove smrti, nažalost, ni ta njegova minimalna volja nije mogla bez problema da se ostvari. Tako da i sada mislim ono što sam o njemu napisala, da on spada u one velike duhove koje je imala Srbija, u velike ljude kojima ona, ako može da računa na oporavak, mora i treba da se vrati. I tako vidim i ovo današnje okupljanje. Hvala vam. Pismo Marku Ristiću kod Alicantea 1. septembra 1938. Dragi Marko, znam da se nećeš naročito čuditi što ti pišem. Pišem ti što sam u bolnici. Ranjen nisam, ne bi bilo dovoljno naopako. Naše uvek izuzetne sudbine. Kažem jutro slikaru da sam zela. Da, veli zbog loša ishrane. Sinoć su ovuda prošli oni koji bombarduju svakodnevno Alicante. Svetlost se ugasila u čitavom gradiću. Mi smo ostali ležeći u svojim krevetima, čekajući. Mnogi su istovremeno upalili cigarete, od trave, pošto duvana ima sve manje. A rodio sam se pobedonosno u Kosmojskoj ulici broj 24. Juče se prilikom lečenja Čiko Huano nesvestio. Ima veliku ranu na ruci, 15 godina, smeje se manjeno odrasli. Liči na tvoju Maru, možda ti zato pišem. Kupio sam Dos Pasosovu knjigu Rosinante se vraća na put, da vidim neće li me više uzbuditi nego kad sam je čitao u zatvoru. Pre mesec dana čitao sam u autu čudne priče. Finese i podvizi i stila skreću u izveštačenost i prenemaganje, ili su to objektivno postali. Odviše je sam da bi bio čovečan, čak i u najmanje milosrdnom smislu reči. Kako smo isforsirali naš ukus, one čovečevi svet, da bismo bili na visini. Čega? Poštene pobune koje je ključala u nama. Svidelo bi mi se da podvrgnem knjige ispitu današnje Španije, da budu ovde čitane. Ovo nije apoteoza ratu, daleko od toga. To je provera na najosetljivijoj i najoštrijoj tački opšte savremene Evrope. Oko mene, sami radnici i seljaci, isti oni sa rezolucije i proklamacija. Kada u ovima izgledaju izmišljeni ili lažni, nisu krivi oni sada toliko od krvi i mesa. Zašto ti pišem o ovome, Marko, ovim lažnim i nepopularnim tonom? Da bih ti objasnio ono što ja nisam mogao da razumem. Nužnost delanja i reči jedne partije koja hoće da dođe do tih rezultata, odustajući od cene laži. Prvih dana generalske pobune, anarhisti su napravili čuda, svaki u svoje ime kao anarhista i sa verom u sebe koja nije odgovarala njihovim mogućnostima, ali zaista prezirući smrt. a radilo se o tome, o izvesnom broju života i o proizvedenom ubrzanju. Padali su mnogo i u trku. Video sam ih u novim uslovima regularne vojske. Neću da uopštavam. Pred pristojno podgotovljenom ofanzivom, svi zajedno ostaju sami. Svi zajedno odstupaju sami. Prekida me hartija. Još uvek u principu sam protiv opisa prirode. Nebo će biti jedna od tih boja. Nadam se da ćeš mi pisati. Prijateljski pozdrav, Kugelman. Iz beležnice. 25. februar 1943. Zagrepčani. Vreme poput nekih španskih dana. Poriče rat. Noći prozračne. Kristalne. Zvezde, reklo bi se, spremne da se rasprsnu. Dani prepuni sunca, neosetljivog i konačnog. Vetar se nenadano diže, potom opada. Još neće biti oblaka. Večerne studen provaljuje, nameće se upravo u času kada sunce nestaje iza grebenova. Lepote se snuju. Krijaju. Naslučuju. Ali ostaju nedostupne. Rat je jači. Smrt je previše obična. Možda seljak koji posmatra zemlju kroz svoju muku još uvek vidi ono što je video nekad, ali šta je vidio? Mi drugi sa našim ratničkim, zaslepljujućim očima, barem vidimo, osjećamo ako ništa drugo pogled čoveka koji dolazi. Mi samo podnosimo taj nametnuti rđavi kvalitet. Mi se tučemo za pravo, između ostalog, da posmatramo lepote. Pa ipak, stara je istina, morat ćemo proživjeti i tekako mračne dane. Miroljubivi i tihi putnik ne vidi ono što bi mogao da izgubi. A kada rat bude završen, morat će se ponovo proživjeti mnoge stvari, iz prošlosti i ondašnje sadašnjosti. Jedan cvet te iščekuje. Da, jedan cvet će te čekati i ona će te sačekati, devičanska. Hoće li biti potrebno da se ponovo nauči ljubav? Ljubav tamo isključena bestijalnošću, a ovde nevinošću. Dogodi se da prođe neka žena. Nagne se i sedne i njeni nas pokreti uznemire. Krhotine i obrisi snova se prilepe za to. Bleda podsjećanja na jedan ugašeni žar, mladići bez zanosa. Umirući možda ponekad, poklevaju i izgovaraju zajedno imena ljubavnica i revolucije. Hoćemo li se prepoznati posle toliko krajnje različiti? Ponekad su suprotstavljeni dani. Na jednom, upravo ovde, čarolija se prekida. Potok je voda koja teče. Sanjao sam. Rat traje. Tek je 10 sati. Poslednje grupe štuka ne stižu pre 17 sati. Nakon toga mi smo ti koji počinjemo i koji ćemo završiti. Mi preostali, smrtnici, osjećamo olakšanje kada avioni produže svoj let. A ipak, oni odlaze da ubijaju ljude koji su nam toliko dragi. I tako i druge stvari, sve dok je krvotok prikopčan za srce. Preko stepena njegove plemenitosti. Zadna, Višecerskog potoka, 9. jul 1943. Juče posle podne u Zvorniku poginuo je Fića, od običnog metka. Trčao je i pao, onesvestio se. Kad se osvestio, pitali su ga drugovi. Šta ti je? Boli me rana. Ranu su mu jedva pronašli, pod desnim pazuhom. Metak nije izašao. Krvi s polja nije bilo, malo krvave pene na ustima. Kad su mu podigli ruku, rana se pokazala jednom kapi krvi. Kad se završi rat, sigurno ćemo odjednom ostariti. Kažem ili pomislim, budeći se. Doneli su Fiću i sanduk. Pokrili su ga čipkanim pokrivačem i cvećem. Lice mu je jutro zbilo iste boje kao kosa. Čajkača natučena na čelo, kao kad je bio mršav. Raka je iskopana u šumici, malo niže od nas. On više ne spava. Svi smo sinoć tako brzo zaspali. Kad bude gotov rat, sigurno ćemo naglo ostariti. Kažem glasno. Nikog nisam probudio. Fića leži tu, malo više pod jabukom. Leš. Po stopalima se najpre vidi da je mrtav. Krute su, čarape su navučene, ali ne obuhvataju noge. Zemlja je spremna. I tek će i ljudski glas nad njom učiniti uzbudljivo. Hej! Zakopat ćemo ga tajno da ga ne iskopaju i nakaze mu leš. Ne znaš više ni da li si voleo tog čoveka. Ovo pred tobom sada manje je od slike, jer nije verno, jer nema sutrašnjice prisustva i drugarstva. Ovako počinju knjige. Bez početka. Lepše će plakati oni čiju živu uspomenu neće načeti nametnuti smrtni lik. Hej, treba plakati unapred. Bugojno, 8.10.1943. Vratili smo se iz neopisive Dalmacije bez reči. Usput smo morali napustiti Split, ali smo zauzeli Livno, zloglasni Kupres i Duvno vap. Događaji su bili veći i širi nego ikad. 16 svakodnevnih štuka jedva su se primećivale. Ličilo je na Španiju, ali oštrije. U Vukovskom izašao narod iz garišta da nas dočeka, počasti i isprati. Kad smo tražili vodu, donosili su nam mleko. U noći oko radija ljudi, žene i deca pomešali su se sa nama, slušali vesti istom napetošću, istim osjećanjem. Odlazili su nekoliko puta jer je bilo vreme i nekoliko puta su se vraćali i okupljali oko nas, učestvovali u našem odlasku. Kad je došlo naše vreme, otkinuli smo se. Na belom drumu za Karlov Han dugo sam razgovarao s Deakinom. Putovali smo cele noći, prešli beskrajno Buško blato. Šume su ostale daleko za nama, pred nama kamen Dalmacija. Iz Aržane došao nam je u susret putnički auto. Kroz Zadvarje prošli smo svega nekoliko sati pre neprijateljeve motorizovane kolone iz Imotskog, dočekani svuda narodnim ustankom. Split vri! Nismo ni mi bili svesni da topovi sa Klisa tuku Solinski most kuda smo svakoga dana prolazili. Kaži tajnu. Kaži tajnu. Kaži tajnu. Kaži tajnu. Govorile su neumorne i gusto poređane straže duž širokog asfaltnog druma za Kaštele. U hotelu Palas klanjali su nam se i pružali pepeonice tupavi italijanski generali. Dolazili kuriri sa ostrva, organizovala se vojska Dalmacije. Radili smo kao u polusnu, omamljeni, neispavani, rastragani. Oko nas more i suludo zujenje naših vozila i štuka. Iz začaranog kruga nije bilo izlaska nikamo, sem u pobedu. Spoljno vreme, dan i noć postali su i tekli jednolično, ukinuti vrtoglavim bdenjem puka. Sva su naređenja stizala kasno, jer su događaji i neprijateljski tenkovi bili mnogo brži od kurira, jer je narod mnoga naređenja izvršavao pre nego što bi mu stigli. Bez daha i bez predaha, a koraci i pokreti mirni, sigurni. Kaži tajnu, neka narod čuva stečenu slobodu. Split je tih dana bio najveći slobodarski grad na kontinentu. Zamagljene 17. decembar 1943. U šumi iza spaljene Zanogline podiglo se, evo, novo naselje. Ljudi isti kao Vukovljani, naši do kraja, nepokolebljivi, nepobedivi, verni i verujući. Sve je za snimanje i naš noćašnji marš po snežnim poljima i dolinama, golim, utopljenim u nebo i ovo selo sa malim vidikom kroz male prozore. Ko kulise uokvirene vinskim ramom. Noć je zaista mlečna. I ovog puta drugčije tuđa i ne poriče rat. Ne tiče je se. Nije ni mračna, a predstavlja mrak. Teškom jednoličnošće tupe zime. Veseli glasovi koje čujemo iza nas prasnu, pa nestanu, utope se u bezlično zimskog luvila. Nedaleko, tamo gde odjekuje paljba, krv se probija i zaliva sneg. Mrlja volje života na mrtvom pokrovu. Zastavice ljubavi i mirnog prkosa. Marčete, prekaja, 18. januar 1944. Kad pričaju naši junaci, uvek se malo postidim. Ja sam im eto starešina. Da li bih bio ravan njima u junaštvu da sam s njima stalno u prvoj liniji? Marčete, prekaja, 24. januar 1944. Sjetih se mojih bezbrojnih svezaka, note sa beležaka u fiokama na levoj strani mog stola za rad. Posle one pijane prošlosti koju sam spalio u Parizu, u ulici Vožirar, tu je bilo sve što sam zapazio u knjigama, pribeležio, primetio u njima. Sve što sam doživeo, smislio, preboleo u Parizu, Frankfurtu, Beogradu itd. Tekstovi, komentari, citati, ogorčenja, nedovršeni članci, filozofija, biologija, ljubav, osuda, oduševljenja itd. Materijal čitave jedne mladosti, nekad prazan, jalov, uvek drag. Bila su tu i pisma. materijal za jednu mladost, jedno lutanje, snalaženje, učvršćenje. Ljutio se agent kada je otvorio fioku i poneo sve, skoro i deo mog dečaštva. Psovo intelektualce, život je počinjao 100 put iznova. Te početke je možda najviše vezivala ta hartija, složena, ispisana, išarana, nepobitna. Bila mi je draga, iako je to bilo puno otpadaka, izraza, praznina, doklonosti, raštrkanosti. Može se reći da sve ove zemlje, čiji smo gosti bili na svom putu, ulažu vanredne napore da se istrgnu iz ekonomske zaostalosti u kojoj se nalaze ne svojom krivicom. To je upravo osnovni problem koji preokupira i o kome razmišljaju vlade i narodi tih zemalja. Uslovi shvatanja, zamisli i rešenja su različiti, ali to što smo videli, što smo čuli prilikom poseta, potvrđuje nam da sve ove zemlje jasno shvataju neophodnost da bez obzira na teškoće i napore koje će to iziskivati, postave u što kraće vreme solidne temelje svom ekonomskom razvoju. Jasno je, i oni su toga svesni, da je u uslovima međunarodne zategnutosti, trke u naoružanju i hladnog rata, da i ne govorimo o stvarnom ratu, taj cilj mnogo teže postići, odnosno da je za njegovo postizanje osnovni uslov mir u svetu i što šira međunarodna saradnja. Kao što je već poznato, Jugoslaviju će uskoro posjetiti predsjednik Ujedinjene Arapske Republike Gamal Abdel Nasser. Tokom ove godine posjetit će Jugoslaviju također kralj Afganistana Mohamed Zahir Shah, predsjednik Pakistana feldmaršal Mohamed Ejub Khan i ministar spoljnih poslova Manzor Kadir prihvatili su poziv da posjeti Jugoslaviju. Uskoro nam dolazi u posjetu ministar financija Indije Morarji Desai. Osim toga, dogovorna je razmjena nekih drugih delegacija, naprimjer sa Pakistanom, poljoprivredne delegacije itd. Prilikom svih razgovora u tokih naših poseta stekli smo vrlo čvrst utisak da su na neki način sve ove zemlje, bez obzira na njihove stavove i poglede na svetska politička zbivanja, pa i bez obzira na to da li pripadaju ili ne nekoj blokovskoj formaciji, duboko zainteresovane za učvršenje mira u svetu, za ravnopravnu međunarodnu saradnju, za poštovanje nezavisnosti zemalja i naroda i za dalje popuštanje zategnutosti u međunarodnim odnosima. Drugim rečima, kao rezultat već postignutog poboljšanja međunarodne situacije, front i aktivnost zemalja koje se opredeljuju za miroljubivu koegzistenciju sve su širi, što znači da su sve šire i mogućnosti ravnopravne međunarodne saradnje. Dozvolite mi da iskoristim ovu priliku da ponovim ovde, uzimajući u obzir najnovije međunarodne događaje, neke naše stavove o važnim međunarodnim pitanjima, što smatram od posebnog interesa u vreme kad nas svega nekoliko dana odvaja od sastanka na vrhu. Među ovim problemima glavno mesto ima nesumnjivo problem razoružanja. On je najvažniji i najhitniji u kontekstu savremenih međunarodnih odnosa. On se ne može rešiti, pa ni početi rešavati sa starih pozicija, to je sa pozicija oslonca na silu. Jedno drugo uslovljava. Računanje na silu za rešavanje međunarodnih problema tera na stalno gomilanje oružja i povećanje njegove razvojne moći. A samo gomilanje oružja, čiji je deo, obzirom na osobine oružja i karakter savremenih ratnih dejstva, već permanentno uperen na pretpostavljenog protivnika, teško opterećuje i truje međunarodne odnose. Nepoverenje koje je na ovaj način nastalo i ukotvilo se, svakako je danas jedan od osnovnih razloga što do sada nije učinjen praktično nikakav napredak u pravcu razoružanja, ako apstrahujemo obustavljanje nuklearnih testova. Na bazi negovanja nepoverenja i uzimajući ga kao osnovno merilo, nikakav napredak nije ni mogućan. Zato nema drugog puta osim jasnog i čvrstog kursa na pregovaranje. Zato moraju vojno-političke koncepcije koje se zasnivaju na nepoverenju da ustupe mesto sporazumevanju. Teorije o navodnoj totalnoj bezbednosti dovele su nas do situacije opšte i totalne neizvesnosti koja uključuje u sebi jedino izvesnost totalnog i opšteg uništenja. A pouzdano održavanje ravnoteže u oružju kao neophodne prelazne faze do potpunog razoružanja i ne može se drugčije postići nego na liniji dogovorenog, sporazumnog, progresivnog ograničavanja, smanjivanja naoružanja. Rekli su mi bili da je došla u komandu područja. U štabu se pojavila iznenada. Sedeo sam za stolom, neko mi je rekao, neko ti je došao. Neko ti je došao? Okrenuo sam se. Išla je ka meni, u seljačkom odelu povezana maramom. Nesigurna, polunasmejana, umorna. Čekaj, nemoj sad. Rukovali smo se. Poveo sam je odmah da razgovaram. Dugo smo razgovarali. Ja sam pitao. Samo jednu stvar htela je da sakrije, ali sam odmah osetio, pa je to i rekao. Juče je u maršu jedan zalutali metak od onih bezbrojnih ispaljenih u šelunčenju ranio nogu. Dugačko je to i neopisivo. I život njen za ove 3 godine i ovo nekoliko naših razgovora poslednjih dana. Do sada se nismo ni uhvatili za ruke. Vjera i ja, posle 3 godine rastanka, da se ne uhvatimo za ruke. A tako jeste. I to jeste. Vjera i ja sigurno više nećemo biti muž i žena. To je nakazno. Nepopravljivo, nezamislivo, ali to je stvarnost. Gledam je isto onako bezazleno, nikako predodređenu za buran život i kažem joj, zamisli kolika je tvoja prošlost. Ona klimne glavom i oči joj se opet blaže. Malo smo učinili da joj promenimo sudbinu, a bila joj je podložnija od ikoga. Desilo se čudo. Vjera i ja ne možemo više biti muž i žena. Ona prosto kaže da će nas čudo i približiti. Ja znam da neće. Suviše je volim da bih ikada mogao ponovo da je zavolim. Suviše ima da se oprosti, a niti imam nikako lično pravo da opraštam, niti je glavno uopšte dostupno praštanje. Dovoljno je što je dokazano da Vjera može da živi bez mene. Potpuno bez mene. Neživot. Da li je neživot, kao što ona kaže, ne menja ništa. Taj neživot, to je ona, živa. Bez obzira da li ja postojim, bar kao živa uspomena, da li ćemo se sastati. Vjera je bila odustala od mene do kraja. I nema više odakle da se vrati. Odakle? Mnogo je beskrajno dalje, nedostižno daleko. Nego dok smo bili prosto rastavljeni. Ja sa slikom poslednjeg rukovanja pre rastanka, već samom dovoljnom za Veru. I samo njeno ime je samo jedan propali plan. Vjera i ja nećemo više biti muž i žena. To znam sigurno. Kao i da to nikada neće razumeti. Posle podne. Nakazno je. Do kraja i nepopravljivo. Nikad više neću zagrliti Vjeru. Takav ishod sam zamišljala, ali samo kao ono nemogućno od čega će svaka stvarnost biti bolja. Gore. Ovde sam prekinuo da bih izdao naređenje 23. diviziji da nastoji ovladati Nišom. Čudno je, sebe uopšte ne želim, nego samo ljubav. Prava ljubav ima početak, ali ne može da ima kraja. Naša ljubav mojom krivicom bila nespretna, pa grozno gruba, izobličena, pa pogrešna, pa sa moje strane prezrena, pa napuštena, pa puna... Užas mi leži u grudima kao bolesno crno lice. Ako raširi krila, zakukaću i sve glasa, kao kod batinova. Druže Kočo, kako ste i kao vojskovođa procenjivali raspoloženje vaših boraca? Najčešće bez reči. Gledao sam ih u oči kao i oni mene. Čitao sam im na licu i radost, i muku, i poverenje, i zlu slutnju. Teško komandantu koji ne ume da se tako približi vojniku i saborcu, a da uspostavi razumevanje i poverenje, da nauči da poštuje i ono što mu borci svojim držanjem, pa i ćutanjem govore. Bilo je da bome svakojakih nepredvidljivosti, muka i surovosti, neuspeha i gluposti. Ali ja sam u celini gledajući s mojim proleterima ostvarivao jednu dublju boračku, ljudsku vezu. Recimo, pre nego što bih krenuo u bitku, nastojao sam da i lično proverim koliko su oni spremni za njim, da li veruju ili sumnjaju. Šta ako sumnjaju? Ako to osete, komandant mora da proveri i sebe i svoje namere. Ja sam znam i da odustanem od napada ili da ga mlako sprovodim kad osetim sumnju i kolebanje kod boraca. Nema ukratko uspešno komandovanje bez međusobnog poverenja između starešine i boraca. Ja sam u moje borce i kad je bilo najteže imao poverenje. Znate li šta su mi rekli neki od njih kada sam ih svojevremeno posle rata pitao šta ih to vezuje za mene? Rekli su mi, to što smo danas živi. A šta danas znači biti živ? Sam život je neka vrsta igre, zar ne? Važno je ne izgubiti se, braniti sebe i svoje dostojanstvo, ako i koliko je to moguće. Očuvati ono bez čega se ne može. S tog stanovišta moja nadrealistička prošlost mogla je biti izvesna uslovna prednost. Svako je na kraju krajeva sam sa sobom. I moja generacija revolucionara, koliko bila ili verovala da je zaslužna, ne može računati na neki istorijski popust kao celinu. Baš kao što ne može biti osporena samo zato što je neumitnom logikom organizacije koja je vremenom počela da favorizuje poslušne, podlegala i okrutnim dogmama nanoseći i kad to nije želela patnju drugim. Svi se najzad dižemo ili padamo kao pojedinci, pogotovo sada kada znamo i ono što je skrivano. Izgubili smo ili ubrzano gubimo pravo na kolektivne zablude. Preživeće ili biti zaboravljeni samo ljudi kojima se zna ime i prezime. Sa ove vremenske i političke distance mogao bih sopstveno iskustvo sažeti na sledeći način. Dosta brzo posle rata, čim je ponovo preovladala ideologija, počelo je da se razvija i osjećanje neispunjenosti. Imali smo sve više razloga da se pitamo da li je praksa partijske i državne vlasti u skladu sa onim što smo sami sebi i drugima obećavali, za čime smo čeznuli, u šta smo se zaklinjali. Moramo li biti tako tvrdi, odbojni i opori prema svemu što ne pristaje da se pokorno podredi našoj doktrinarnoj isključivosti i našem partijskom monopolu? Moramo li? U početku to su mogle biti i bile su samo neugodne senke zlih slutnji. Još smo bili čvrsti u revolucionarnoj samouverenosti i ratnoj slavi. Još smo mogli verovati da su naši ciljevi plemeniti i herojski od svega važniji, da im se moraju podrediti i žrtve, lutanja, pa i nasilja. Mislili smo, ili ako hoćete tešili smo sami sebe, da neprijatelj koji ne zaslužuje sažaljenje može biti protiv naše programske revolucionarne komunističke utopije. Branili smo naše postupke u najdubljem uverenju da branimo opšte uzvišene ciljeve oslobodilačke borbe, u kojoj smo mi, komunisti, bili u prvim redovima. Ipak, vreme i stvarnost u kojoj se povećavao raskorak između idealizovane perspektive i otpore prakse činili su svoje. Postupno s rušenjem mladalačkih komunističkih ideala, revolucionarnog čistunstva i poleta moralo je da počne suočavanje sa zabludama. Osećanje neispunjenosti mešalo se s gorčinom poraza. Bližila se prekretnica na koju je izbor mogao i morao biti individualan, nastaviti podanički ili misliti kritički, saučestvovati bez uverenja ili braniti politički i ljudski integritet nepristajanja. Ja sam 72. mislim izabrao ovo drugo. Ovo drugo. Drugi o Koči Popoviću. William Deakin, zamenik šefa britanske vojne misije pri Vrhovnom štabu. Napet i promišljeno kontrolisan, osjećajnim i disciplinovanim umom i snagom volje, Popović je bio jedan izuzetno obdareni vojnik-intelektualac, što je moglo biti strano njegovoj unutrašnjoj prirodi. Poticao je iz imućne beogradske porodice i rano se odvojio od svog domaćeg porekla, posle studija filozofije na Univerzitetu u Parizu, gde se kretao u nadrealističkim krugovima, u levičarskom svetu pesnika, književnika i umetnika. Bilingvalan govorio je sarkastičnim, uglađenim francuskim jezikom i njegova mentalna utvrđenja nije se mogla podreti. Njegove sarkastične primedbe bile su kao udarci mačem. Respektujući protivudare, uvek je bio na oprezu. Kao komandant prve divizije, svojim sigurnim instinktom i munjevitim shvatanjem situacije, Koča Popović je odjednom osetio slabu tačku u obruču nemačkog okruženja severno od Sutjeske i bio neposredni arhitekta našeg izbavljenja. Popović je bio Vuk Samotnjak. Samotan čovek s retkim trenucima neopreznosti. Imao je primese vojnog genija i mržnje prema ratu. Prijateljstva je primao oprezno i đavolski vešto je štitio totalni integritet uma i srca. Gojko Nikoliš, Danilo Lekić Španac, jednom vitezu u čast. Hrabrost njegova, hrabrost samrtnika, hrabrila i nas oko njega, potiskivala tugu koja tek što nije uspela da istisne potok suza. I lekari rekoše, uliva nam snagu da istrajemo u beznadežnoj bici. A kad je iz Dubrovnika zazvonio telefon, ovde pokojni Koča, Danilo je spremno odgovorio, a ovde budući pokojni Danilo. Prasluša obojica u gromoglasni smeh, od kog je nastao kvar u telefonskom uređaju. Ovaj epikurejski, španski, prvoproleterski podsmeh smrti dokaz je da i u ovom neslavnom dobu ljudski duh još ima snage i vrednosti. Moja poslednja volja. Beograd, 26. septembar 1976. Kada umrem, želim i zahtevam da budem spaljen, bez ikakvih ceremonija ni pre, ni za vreme, ni posle čina spaljivanja. Dakle, bez skupa ili povorke, eventualnog odbora, oproštajnih govora i drugih posmrtnih počasti, venaca, zvaničnog pohranjivanja pepela ni ičeg sličnog. Smatram neprikladnom bilo čiju ocenu, karakteristiku, posebno od strane zvaničnika, o tome ko sam bio, i to ne iz bojazni da budem nedocenjen, nego zbog neizbežno prigodnog, pa dakle i u mnogo čemu proizvoljnog karaktera tih i takvih ocena. Odgovornih dužnosti i priznanja imao sam u toku svog života i više nego što sam zasluživao. Poslednjih godina glavno mi je bilo da sačuvam samopoštovanje kao čovjek, smatrajući to najvišom obavezom prema ljudima i vrednostima na kojima je počivala snaga i veličina naše revolucije. Živela revolucija! Živeo Koča Popović! Živela revolucija! Sigurno ćete prepoznati, ali da kažem, možda neko ne zna, ova prva pesma je rođena otprilike isto kad i Koča u Italiji. Avanti popolo, alla riscossa, bandiera rossa, bandiera rossa. Avanti popolo, alla riscossa, bandiera rossa, trionferà, bandiera rossa, la trionferà, bandiera rossa, la trionferà, bandiera rossa, la trionferà, che viva il socialismo e la libertà, che viva il socialismo e la libertà, degli sfruttati. L'immensa schiera, la pura innanzi, rossa bandiera, o proletari alla riscossa, bandiera rossa trionferà, bandiera rossa la trionferà, bandiera rossa la trionferà, bandiera rossa la trionferà, che viva comunismo e la libertà. Que viva comunismo, la libertad. la quinta brigada, rumbala, rumba, rumbala, viva la quinta brigada, rumbala, rumba, rumbala, que nos cubre de la gloria, ay Carmela, que nos cubre de la gloria, ay Carmela. Luchamos contra los moros, rumba la rumba, rumba la, mercenarios y fascistas, rumba la rumba, rumba la, mercenarios y fascistas, ay Carmela, ay Carmela. El ejército del Ebro, rumba la rumba, rumba la, el ejército del Ebro, rumba la rumba, rumba la. La otra noche yo paso, ay Carmela, ay Carmela. La otra noche yo cruzo, ay Carmela, ay Carmela. Mi smo protiv ugnjetača i njihovih pomagača, legionara i fašista, ay Carmela, ay Carmela, legionara y fascista, ay Carmela, ay Carmela. Želja nam je samo jedna, da fašista više nema. Tenkove ni kamione, ay Carmela. Respeta Guarambiri. Nestaje nam municije, hlada vetar poljem brije, ay Carmela. Ne mogu nam bombe ništa, ni oluja, niti kiša. Gde se ova pesma čuje, aj Carmela, aj Carmela. Tamo, tamo ljubav poveđuje, aj Carmela, aj Carmela. Tamo srce pobeđuje, aj Carmela, aj Carmela. Pesma je nastala jako davno, mnogi misle da je nastala 40-ih, nastala je mnogo ranije, jer borba za slobodu i borba za pravdu su trajale mnogo pre Drugog svjetskog rata i nažalost izgleda da će trajati još dugo, dugo, dugo. biti vela po palačim drvini, tak vidite da sa sela s mašlinima gremo mi, tak vidite da sa sela s mašlinima gremo mi. Nastati će novo doba, Matija Ivaniću, ustati ćeš ti iz groba, s tobom u boj poćiću, ustati ćeš ti iz groba, s tobom u boj poćiću. Zastava će nova biti iznad naših glava, radnik seljak jedno biti, istin je drugi radnik seljak jedno biti, istin je trud i rad. Živa revolucija, ono kraje, nastavit ćemo. Ovim je ovo naše druženje završeno, a fašizmu poručimo i danas kao i pre 80 godina. No pasaran!